Prošli tjedan bili smo u kontaktu sa predsjednikom Udruženja malih benzinskih crpki. On je tada bio na pregovorima sa Vladom i sa ministrom Filipovićem i jasno nam je rekao da vjeruje da će Vlada i ministar naći rješenje za njih, s obzirom da je ministar Filipović pokazao visoku zainteresiranost za njihov problem. Pokušali smo im objasniti da Vlada samo kupuje vrijeme i da im neće pomoći. Da će na kraju morati zatvoriti svoje benzinske postaje i prodati ih Shellu ili nekom drugom velikom lancu. Oni nisu na to vjerovali. Svojevremeno su i mljekari vjerovali Vladi. Naposljetku su nestali. Isto tako nestati će i male benzinske crpke. Tjedan dana je prošlo. Vlada ih je izigrala. Ministar im se ruga preko medija da nisu dobro kalkulirali svoje zarade. Vlasnici malih benzinskih postaja sada ne znaju što će. A ništa. I dalje vjerovati HDZ-u. Ni slučajno se dići kao nizozemski mljekari ovih dana. Ljudi nikako da shvate da je HDZ organizacija koja sustavno razara nacionalno i gospodarsko tkivo Hrvatske. I da su to prevaranti kojim je stalo jedino do njih. Uostalom, pravomoćno su i osuđeni za kriminal. Sada im se premijer i predsjednik Vlade smiju, čekajući vjerojatno visoke provizije upravo od tih velikih lanaca koji će pokupovati svaku dobru lokaciju na terenu. Upozoravat ćemo još neko vrijeme jer je pitanje hoćemo li na kraju imati koga.